U posljednjih 5 dana tabloidi, ali i novosti i politika pišu kako se vladika Dizeldorfski, cele Nemačke Grigorije, založio za prijem žena u sveštenstvo Srpske pravoslavne crkve, što je suprotno kanonima i učenjima crkve koju navodno predstavlja. Pripisuju mu sumnjive poslove za vreme službe u Hercegovini, nadimak Maserati vladika i približavanje katoličanstvu. A zašto? On veruje da je zbog pominjanja Kosova i litijuma, no više je nego jasno da je gotovo uvek ono što kaže doživljeno kao pretnja. Vladika Grigorije je naš gost. Hvala vam puno na odvojenom vremenu. I odmah da vas pitam, vredi li se braniti od istrgnutih izjava iz konteksta, od prepričavanja, od onoga čemu je dato drugo značenje, od onoga što je rečeno? Može li se odbraniti od toga kad će mašina nastaviti da radi? Pa naravno da treba. Ja mislim da treba da se branimo i da je to nešto u samoj prirodi našeg bića, ali ta odbrana često nije baš skopčana samo sa nama samima, nego je bitna za druge koji se mogu zbuniti, koje može da zbune, možda zbunjuju takve vijesti ili takve poluistine ili neistine ili dezinformacije. Na kraju krajeva i na početku mi smo nešto, što kažu, čitav život slušali, učili u nekim velikim ljudima i oni su se branili, kao na primjer Sokrat. Da se nije branio, mi ne bismo danas imali Sokratovu odbranu, ne bismo znali šta znači tako biti logičan kao što je on bio u toj svojoj odbrani. I to je jedan onako primjer. A drugi primjer je i Hristos, koji je meni sve i svja, koji kad ga onaj udara pred raspeće, on ga pita zašto me biješ. Ako sam kriv, kaži šta je, a ako nisam, zašto me biješ. I tako dalje i tako redom, ali eto uzeo sam ta dva primjera koji su najupečatljiviji za mene u istoriji čovečanstva. A jel možete da objasnite šta ste zapravo rekli o ženama i mogućnosti da one budu sveštenici u crkvi? Kako se to pretvorilo u inicijativu? Pa da, mislim, potpuno je jasno da šta god ja da sam rekao, oni bi napravili neki spin ili nešto bi od toga izmislili. Naravno da je meni jako bilo važno da se odazovem pozivu jedne takve umne žene kao što je Danica Popović, koju jako cijenim i mogu slobodno reći volim i kao učiteljicu i kao profesorku, ali i kao čoveka, kao ličnost. I ja sam tu rekao da ne postoji nikakva dogmatska prepreka da žene budu rukopoložene u činove crkvene, ali da postoje neke okolnosti tradicionalne, istorijske i tako dalje, da je to uvijek bila stvar okolnosti. I odmah sam prešao na to da govorim kako je Hristos uzdigao ženu na najveći mogući stepen dostojanstva i to u tom vremenu kad je to bilo skoro nezamislivo, a da do danas sve to, nažalost, nije dostignuto. I također sam rekao da žena može biti svetica, a to je mnogo uzvišenije nego biti sveštenice. Ne samo što može, nego i jeste. Jasno, ali evo sad ste pomenuli da šta god da ste vi rekli, oni bi to izvrnuli. Zašto? Vi mislite da to ima veze sa vašim rečenicama o Kosovu i o litijumu. A evo danas, recimo, Svetislav Basara piše o vama pa kaže on je uvek pretnja, i to pretnja zato što ima jednu težinu, a ima ugled u narodu takav koji potire svu opoziciju, i levu i desnu zajedno. Mnogo mi prija to, zato što tog čoveka uistinu cijenim kao hrabrog čovjeka i kao čovjeka od riječi i kao mudrog čovjeka. Mislim čak i da je dobronamjeran, iako on ne štedi riječi ni da me kritikuje kad se onako nađemo izvan javnosti, što uvijek prija. Ja nemam pojma da li je moja riječ toliko važna i da li sam ja po opoziciju ili po poziciju opasan, ja mislim da uvijek govorim ono što stvarno vjerujem i što stvarno mislim, i ne samo to, nego i radim ono što vjerujem i što mislim. I ja mislim da ljudi, odnosno narod, nama vjeruje samo kad mi vjerujemo u to što govorimo. I u tom smislu mi je drago ako je to tako. A s druge strane, ja sam potpuno svjestan kakva je situacija u našoj otadžbini, u našoj zemlji u pogledu pozicije, opozicije, da je to često naravno velika razlika između onih koji su na vlasti, onih koji nisu, ali prečesto je to isti novčić sa dva lica, na jednom je pisma, na drugoj glava, i neko treći, po mom dubokom uvjerenju, uvijek se igra sa tim novčićem i baca ga desno i lijevo, a ja se opet trudim da budem svoj, što znam da je teško, ali se trudim i da budem Hristov, što je još teže, i trudim se da govorim istinu i trudim se da ne budem ničiji kusur u ničijim rukama, mako on bio i ma kako se on zvao i ma koliko mislio da je moćan. Dobro, imaju li izbora ovi ljudi koji vas napadaju? Neki su tekstovi nepotpisani, neki imaju ime i prezime. Kako vi razumete te ljude? Jesu li oni nemoćni, jesu li zavedeni, jesu napravili pogrešan izbor ili su napravili pravi izbor? Pa oni su najčešće, kako bi rekli, slabi ljudi. Naprimjer, izabrao sam tu riječ slabi ljudi, jer slabost možemo nekad nekako razumjeti i shvatiti, a s druge strane slabost je slabost i slab si čovjek. Ima mnogo tih nekih čudesnih stvari u Bibliji. Ima jedno mjesto kad trči glasnik prema Davidu, on stoji na krovu kuće, a tamo se odvija neka bitka. Pa oni kažu trči taj i taj, a on kaže loš je čovjek, sigurno donosi loše vijesti. Kad kasnije trči neki drugi, on kaže ovaj dobar čovjek, on donosi sigurno dobre vijesti. Dakle, dobro, to je jedna mala digresija. U svakom slučaju, imamo to u životu primjera kad nisu tako drastični, tako javni kao moji, kad neko nekome nešto iza leđa šuška, priča, kleveće ga, laže, pa kad ovaj mu dođe pred lice ili pred oči, on kao se nešto umiljava i tako dalje. Meni ti ljudi liče na te ljude koji su mi uvijek bili onako, da kažem, kao neki poltroni, neke, kako se to može nazvati, prodane duše ili izgubljene duše ili slabići. Ali ne bih sad puno o njima pričao, nego jednom uopšte mentalitetu koji se stvorio, a to je da ma šta da radiš, tako mi je neko rekao. Šta je sve meni neko rekao, pa neću da uradim to, jer prosto imaš svoju savjest i pozvan si da radiš nešto po savjesti. Dobro, evo, onda ću brzo na sljedeće pitanje, a možda se tu krije i odgovor. Sad ste pomenuli da govorite i treba raditi po svojoj savjesti. Šta vama treba da se oglašavate o litijumu? Kad, eto, cela Srpska pravoslavna crkva ćuti? Pa ja sam odmah na početku, još prije kad je to bilo, ja sam rekao da sam nekako za očuvanje prirode i tih stvari. Sad kad se to do te mjere rasplamsalo, ja sam stvarno čuto maltene do posljednjeg časa. I ne samo da sam čuto, nego sam se raspitivo na sve moguće strane šta to znači, šta to donosi, šta to odnosi, šta to jeste, šta nije. Ja sam rođen u rudarskom gradiću, u Varešu, i znam dobro kako se završava stvar sa rudnicima. Kad nestane rudnika, nestane života, i vidio sam te rudnike, čak zlata u Americi, u kojima više niko ne živi, i nekako mi je bilo strašno žao i teško da prosto taj jedan kraj nestane, a s druge strane vidio sam i te divne ljude koji se tako nekako izgledaju ljudski i domaćinski, koji tamo žive. I s treće strane, Stvarno i zaista sam se raspitao o toj čudnoj firmi koja se zove Rio Tinto, koja nikad nigdje nije kopala u naseljenom mjestu, a i tamo gdje je kopala ostavila je za sebe pustinju. I u tom smislu ja sam rekao svoj stav i svoje mišljenje i smatrao sam da to nije neki veliki grijeh. A jeste li imali problema zbog toga u okviru Srpske pravoslavne crkve? Pa nisam, ne mogu da kažem da jesam, ali nisam imao problema, ali niko mi nije ni rekao svaka čast, ni bravo, bravo, nego prosto, eto, baš ti moraš da kažeš. Ja kažem, ja jednostavno, ja bi pukao da to nisam rekao i osjećao bi se loše pred samim sobom, a opet i pred Bogom. Dobro, kako razumete izbor Srpske pravoslavne crkve da ćuti na dešavanja o Kosovu? Ili je to što je njen stav da je Kosovo sastavni deo Srbije, od uvek poznat, sasvim dovoljno da ne mora ni da se oglasi sad. Evo, recimo sad dok ovi ljudi dole imaju dosta problema. Pa ja razumijem, mislim, ćutanje je uvijek neko govorenje. Mislim, kad god ćutimo, mi na taj način i nešto kažemo. Ima i ono ćutanje Hristovo pred Pilatom. Ali ima tu nekih, kako bi rekli, mnogo teških stvari oko tog pitanja Kosova. Sad i ako nešto kaže crkva, pa sad zavisi opet ono moje vječno pitanje šta je crkva, koja je crkva, je 102, 3, 5 ljudi. Naravno da je patrijarh najveći reprezent crkve i njegova riječ se po tom pitanju uvijek iščekuje i nije mu lako da nešto kaže. Ja ne znam, ja nekako govorim više kao Srbin, odrastao na nekom epu, ali koji eto živi u Evropi i voli Evropu, što znam da je tamo za mnoge ove ultradesne ružna riječ. Ja mislim da smo mi dio Evrope i mislim da to sve sa Kosovom uopšte nije moralo tako da se odigra. Mislim da se sve radi onako kako ne treba i mislim da je to loše i za Srbe i za Albance, da se stalno tamo raspiruje vatra i odpaljuje i mislim da ćemo odnijeti veliki grijeh pred Bogom. Ono što ja kao Srbin i kao crkven čovjek ne mogu da shvatim je da mi nismo našli načina da opstanemo i da budemo tamo u onoj mjeri u kojoj nam prosto istorija nalaže, u kojoj nam nalaže kultura koja je tamo, u kojoj nam nalaže savjest ljudska i mislim da je to sad za sad jedan veliki poraz iz koga treba da izvučemo najveće moguće pouke, a ne da se pravimo kako smo pobjednici, kako smo junaci, kako smo, ne znam, najjači, najbolji na svijetu, a eto, izgubili smo na neki način, ne kažem da je to sve definitivno, 14% i više teritorije, ali teritorije na kojoj su takve svetinje kao što su Gračanica, Ljeviška i Dečani. Jel očekujete da posle ovog... Ozbiljan bol. Jel očekujete da se posle ovog intervjua u kojem ste dosta toga rekli i o Kosovu, ali i o jednom istom novčiću vlasti i opozicije, sutra se nastavi nekakva hajka protiv vas ili ne? Pa dajte mi priliku da kažem ljudima, i ja se uvijek tako koristim ove prilike koje su često i neprilike, ti mediji su jednako i prilika i neprilika, da kažem ljudima da ja jednako vidim krivicu i vlasti i opozicije za ovo stanje, zato što samo slaba opozicija bi mogla da ovoliko dugo trpi i podržava na jedan nesvjestan ili svjestan način ovako lošu vlast. To je moj utisak, to je moje mišljenje. Znači, nikad nije samo vlast kriva. A vlast, opet, s druge strane, je sve radila da ima lošu opoziciju, to jest nikakvu opoziciju, jer kogod se pojavi oni ga razapnu, raščereče, unište. Nema više tako ljudi sa jakim karakterom koji se ne boje, koji smiju, koji znaju. I onda se tu sve pokoleba, neke ljude, ne znam, ja kupe, neke unište medijski, neke unište fizički, kao što je ubijen taj divni čovjek Oliver Ivanović, koga je ubio, sad nek se stidi pred Bogom kad vidimo da koliko je taj čovjek bio značajan za taj narod, pogotovo u Kosovskoj Mitrovici. I ja nikad ne propustam priliku da ga pomenem, zato što je on bio čvrst karakter i jak čovjek, pravi Srbin. Naravno, oni su njega, kao i sve dobre ljude, proglasili za izdajnika, za ovo, za ono, ali kako vrijeme odmiče, sve se vidi kakav je to bio čovjek. Dakle, takvi ljudi su potrebni, hrabri, odlučni, sposobni da se suprotstave vlasti. Dobre vlasti nema bez dobre opozicije. Da li da vas podsjetim sad na ono kad ste kazali možda ima 30 ili 300? Pa ima, ali se ljudi plaše i ljudi neće da izlažu svoje porodice nenormalnom linču kao što eto ja sebe izlažem i kao što sam na neki način i za moje prijatelje već postao briga. Oni mi kažu, eto da si čuto, ne bi te niko dirao, tvoja bi se knjiga mirno prodavala, bio bi super zadovoljan, ali ti uvijek nađeš nekog, povučeš đavla za rep i tako dalje. Ali ja kad me neko pita o Kosovu ili o tom litijumu, ja ne mogu da lažem, ne mogu da se petljam nešto. Hvala vam na odvojenom vremenu i hvala što ste govorili za naš program. Gost Dnevnika bio je Vladika Grigorije.